began, how God created it by hand, from mighty mountains to the raging sea, to every leaf on every single tree. It's in the holy book, just open up and take a look. It's a story for young and old, the greatest story ever told. So lend an ear and you will hear the greatest story. The greatest story. Danijel u lavskoj jami. Bio je to jako žalostan dan kad je kralj Babilonski opkolio Jeruzalem sa svojom vojskom. Njegovo ime bilo je Nabukodonozor. Napad! Kralj i njegova vojska oteli su stvari koje su pripadale Bogu, a onda su uništili njegov hram. Kralj je tada odredio da otete stvari budu odnesene u Babilon, ali to nije bilo sve što je uzeo. Ašfenazu, uzmi najpametnije mladiće u Jeruzalemu. Moraju biti jako zdravi i vrlo pametni, tako da mogu raditi za mene u mojoj palači. Ne diraj to. To je iz hrama. Oni pripadaju Bogu. Odnesite sve u naše kraljevstvo. Tako su sveti pehari i suđe koji pripadaju Bogu, te jeruzalemski ponajbolji mladići bili odvedeni 100 milja daleko, u Babilon. Među onima koji su odvedeni bili su Danijel i njegovi prijatelji Šadrak, Mešak i Abednego. I premda su Danijel i njegova 3 prijatelja bili 100 milja daleko od doma i kuće Božje, ostali su vjerni Bogu. Učite li marljivo? Ovo je nemoguće. Nikada nećemo naučiti čitati i pisati tvoj jezik. Bog je bio s Danijelom i njegovim prijateljima. Tvoj jezik je vrlo zanimljiv, veličanstvo. Nauči nas još. Bog im je dao više razbora nego li drugim mladim učenicima i oni su ga voljeli zbog toga. S vremenom je kralj vidio kako su mladići 10 puta pametniji nego li svi čarobnjaci, magi i mudraci babilonski. I Bog je dao Danijelu nešto osobito, sposobnost da zna i razumije snove. I to je bila dobra stvar. Kralj Nabukodonozor počeo je snivati čudan san. Ariok! San koji ga je budio iz noći u noć. Dovedi mi moje najbolje mage, čarobnjake i mudrace. Moraju mi reći što znači ovaj san. Dakle, što čekaš? Idem, kralju. Spavati. Moram se naspavati. O, kralju, živi vječno! Što želiš znati? Postavi bilo koje pitanje. Mi imamo sve odgovore. Zahvalite bogovima. Imam najvažnije pitanje za vas. Magi, čarobnjaci i mudraci. Ne, on je čarobnjak. On je mudrac. On je mago, kralju. Da, svakako. Što god. Želiš li znati što je hladnije, snijeg ili pseći nos? Kako pretvoriti kozje mlijeko u tkaninu? Ili broj divova koji žive u utrobi zemlje.
Ne. Snivam vrlo čudan san iz noći u noć. Pa to je jednostavno. Sitnica! Nema problema. Onda recite mi što znači. U redu. Ali reci nam što si usnio. Onda ćemo ti reći što znači. O ne. Ako ste tako pametni, najprije mi recite što sam sanjao, a onda mi recite što znači. Želiš da ti kažem ono što već znaš? Onda da ti kažem ono što ne znaš. Onda ćeš znati znamo li mi ono što već znaš. Da. Znao sam da ste pametni. Šalite se? Ni slučajno. Zaboravi. Recite mi što sam usnio s mjesta, ili ću vas sve kazniti. Ali niko na zemlji to ne može učiniti. Samo ti bogovi to mogu reći. A oni ne žive na zemlji. Dosta. Sad sam ljut. Neću kazniti samo vas trojicu, nego... Arioče! Riješi se svih mudraca, maga i čarobnjaka babilonskih. Dakle, što čekaš? Evo idem, kralju. Ariok je otišao Danielovoj kući. Rekao mu je za kraljevo naređenje da kazni sve mudrace u Babilonu. Čekaj, Ariječe, molim te, nemoj ozlijediti nikoga noćas. Daniele, ti si mi prijatelj. Čekat ću, ali samo do sutra ujutro. Pomolimo se, prijatelji. Bog nam mora pomoći da razumijemo kraljev tajni san. Nitko ne smije stradati radi ovoga. Probudi se, Daniele. Došao sam ti objasniti tajni kraljev san. Hvala ti, Bože. O, kralju, tu je netko da ti kaže što tvoj san znači. Nemoguće! Tko može biti pametniji od mojih mudraca, čarobnjaka i maga? Jedan od judejskih uznika. Ti mi možeš reći o mom snu? Ne mogu. Je li ovo neka šala, Arioče? Ali Bog na nebu može objasniti sve tajne stvari. Oh, I know what your dream means. I know what your dream means. God has told me to pass the word about what I've seen and what I've heard. It's a simple message, sir, with a truly holy theme. Oh, I know what your dream means. Oh, King Nebuchadnezzar, believe me, it's my pleasure to come here to you and shed some light. I've been praying to God, and this may sound awfully odd, but I understand the dream you had last night. Saw a statue with a head of gold. He was bronze and iron with big clay toes, symbolized the kingdoms of this earth. The golden face that I saw shining means down here you're the number one king. I'm giving you the facts for all they're worth. Oh, I know what your dream means. Oh, I know what your dream means. God has told me to pass the word about what I've seen and what I heard. It's a simple message, sir, with a truly holy theme. Oh, I know what your dream means. Now the rock that rolled on down and brought the statue to the ground shows that earthly kingdoms soon will pass. Yeah, the interpretation is that out of all the nations, God's is the kingdom that will last. Oh, I know what your dream means. Oh, I know what your dream means. God has told me to pass the word about what I've seen and what I've heard. It's a simple message, sir, with a truly holy theme. Oh, I know what your dream means.
It's a simple message, sir, with a truly holy theme. Oh, I know what your dream means. God has told me, King, what your dream means. Upravo tako! Ti si mudri od svih mojih čarobnjaka, maga i mudraca zajedno. Ne ja, gospodaru. Bog mi je rekao ovu tajnu. Ne stoga što sam veći od drugih, nego zato da znaš što znači. Ali što sam znači? Ti si kralj za sada, ali ni ti ni kraljestvo nećete trajati zauvijek. Ali Božje kraljestvo će trajati dovijeka. Tvoj Bog je Bog svih bogova. Kralj svih kraljeva. Tvoj Bog govori ljudima stvari koje nikako ne mogu znati. Zaslužuješ nagradu. Od ovog trena nadalje upravljat ćeš Babilonom za mene i zapovjedat ćeš svim mudracima. O kralju, molim te, nemoj ih kažnjavati. Naravno, sve što tražiš. Kako ti ono bilo ime? Daniel, ako moram upravljati, treba mi pomoć. Ima 3 mudra prijatelja. Učini Šadraka, Mešaka i Abednega također babilonskim vođama. Biće tako učinjeno, Daniele. Mnoge godine su prošle i kada je kralj Nabukodonozor ostavio prestolje, njegov sin Baltazar postao je kralj. Daniel je stao u Babilonu i svaki dan, 3 puta dnevno, lica okrenuta prema Jeruzalemu, molio je Boga. Nakon mnogo godina, Danijela je novi kralj Baltazar sasvim zaboravio. Jedne večeri, kralj Baltazar priredio je veliku gozbu. Nerazumni kralj upotrijebio je pehare i tanjure ukradene iz Božje kuće. Haha, zabavljate li se dobro svi? Pijući iz ukradenih pehara, hulio je na Boga, jer on je vjerovao u bogove načinjene od zlata, srebra, bronce, željeza, drva i kamena. Haha, zahvalimo se bogovima na ovoj prekrasnoj gozbi! Što je to? Čarobnjaci, mazi, mudraci, dođite ovamo, brzo! Brzo! Što tu piše? Pročitajte mi! Mene, tekel, parsin... Mene, tekel, parsin... Znate što? Onaj tko mi pročita ove riječi, dobit će zlatan lanac! Mene, tekel, parsin... Mene, tekel, parsin... Mini tekel parsin? A što kažete na ovo? Fina purpurna odjeća, dostojna kralja. Učinit ću ga čak i 3. najvišim upraviteljem u mojem kraljevstvu. Nemoguće! Neizvedivo. Ma nepojmljivo! Zar nema nikog u mom kraljevstvu tko može pročitati ove čudne riječi? Ja znam za nekoga, sinko. Reci mi, majko, tko je taj? U vrijeme tvojega oca, taj čovjek je imao mudrost poput bogova. Pozovi Danijela. Jesi li ti Daniel? Onaj koji vjeruje u Boga koji je stvorio nebo i zemlju? Pogledaj, zlatni lanac, purpurni ogrtač, 3. najviše upravničko mjesto u kraljevstvu. Sve je tvoje ako možeš pročitati ove riječi. Kralju Baltazare, zadrži svoje darove ili ih daj nekom drugom. Oh, znači ni ti ne znaš pročitati. Ali znam.
Znam i reći ću ti što piše. Tvoj otac je bio tako tvrdoglav i ponosan da je izgubio svoje kraljevstvo. Bog vlada nad svime na zemlji i on odlučuje tko će biti kralj. Ti ovo znaš, ali se ne kaješ zbog svih groznih stvari koje si učinio. Večeras si koristio pehare i tanjure ukradene iz njegova hrama. Hulio si na Boga. Sam Bog je poslao ruku da napiše one riječi. Mene. Bog je odbrojao dane do kraja tvojeg kraljevstva. Tekel. Nisi dostojan da više budeš kralj. Parsin. Tvoje kraljevstvo će biti dano nekom drugom narodu. Danijel, znam da govoriš istinu. Kralj Baltazar je održao obećanje i dao Danijelu purpurni ogrtač i zlatan lanac i učinio ga trećim najvećim upraviteljem u zemlji. Ono što je Danijel rekao obistinilo se. Te iste noći. Jedan drugi vladar, kralj Darije, preuzeo je kraljevstvo. Novi kralj odabrao je 3 čovjeka da vladaju kraljevstvom, a budući je Bog učinio Darija vrlo mudrim, Danijel je bio jedan od trojice. Uskoro, kralj Darije je vidio koliko je Danijel bolji od ostale dvojice i namjerio je učiniti Danijela jednim i jedinim vladarom zemlje. Zbog toga su ostala dvojica jako se naljutila. Dvojica zlih mudraca željela su da Danijel ispadne loš. Ali on je uvijek govorio istinu i nije bio ni lijen ni nepošten. Moramo učiniti da Danijel ispadne loš. Ali kako? Jednostavno je predobar. Nemam ideju. Danijel zaista vjeruje u svoga Boga. To ćemo iskoristiti protiv njega. Ja sam, Bože, Danijel. Ja sam bio u pravu. Danijel se okreće prema Jeruzalemu i moli se svojem Bogu 3 puta na dan. Ovaj plan će uspjeti. Ne mogu dočekati da kažem kralju. Hej, to je moj plan. Ja ću reći kralju. Ne, ako ti ja dođem k njemu prije. Zašto ti? Njihov naum je bio strašan. Naum da se riješe Danijela. O, kralju Darije, ti imaš brojne neprijatelje. I mi znamo kako ćeš ih pronaći. Odredimo blagdan kroz 30 dana po cijelom kraljestvu. 30 dana nitko se ne može moliti bilo kojem bogu ili čovjeku osim tebi. Nekako mi se sviđa kako to zvuči. A sada dolazi najbolje. Ako se ne budu molili tebi, sigurno su tvoji neprijatelji. Onda ćemo ih baciti u Lavsku jamu! Tako mi bogova,
Mislim, mene mi. To mi se sviđa. 30-dnevni blagdan. Da, veliki blagdan. Slavlje kao ni jedno drugo. Moram reći Danielu. To je predivan novi zakon. Daniel je čuo za novi zakon, ali je ostao vjeran Bogu. Krši novi kraljev zakon. Moj plan je uspio. Daniel se moli svojem Bogu. Bacimo ga u lavsku jamu. Čekaj, to nije bio tvoj plan. A nije, to je bio moj plan. Ja sam puno mudriji od tebe. O, kralju Darije. Našli smo nekoga tko ne poštuje tvoj novi zakon. Nevjerojatno. Ko je ta grozna osoba? On je Izraelac, Daniel. Ne on. Kralju Darije, moli se 3 puta dnevno svojem Bogu kao što je činio prije nego što si donio zakon. Hoće li to biti 2 lava ili 3? Ne mogu nauditi Danielu. On je pouzdan savjetnik, a što je važnije, moj prijatelj. Ali, kralju Darije, kao što znaš, zakon kaže, kraljevski zakon se ne može mijenjati. U redu. Vodite Daniela u lavsku jamu, dragi moji prijatelju. Što sam učinio? Oprosti, Daniele. Ne želim to učiniti. Uvijek si bio vjeran svome Bogu. Možda te on izbavi od lavova. Ne brini se. Neće biti sam tamo dolje. Tako, da nitko ne mogne pomaknuti kamen i pustiti Daniela van jame, kralj Darije zapečatio je otvor kraljevskim pečatom. Kralj Darije nije mogao spavati te noći. Bio je jako zabrinut za svojeg prijatelja. Sljedećeg jutra kralj Darije jurnuo je prema lavskoj jami. O Daniele, je li te tvoj Bog očuvao? Otvorite lavsku jamu! Ali nije se imao čega bojati. Rano si ustao, kralju Darije. Daniel je bio zdrav i čitav. Ne mogu vjerovati očima. Dobro si. Kad su lavovi napali, Bog me spasio. Poslao je anđela da im zatvori usta. Lavovi mi nisu naudili. Jer je Bog znao da nisam učinio ništa krivo. A nisam učinio krivo ni tebi, o kralju. Daniele, tako sam sretan. A vi sebe nazivate mudracima. Vodite ih. To je bio grozan plan. Ne gledaj mene, to je bila tvoja velika zamisao. Ne moja. Ne moja. Kralj Darije napisao je pismo svima u svijetu. Mir i sreća svima. Od sada pa nadalje svi ćete poštivati Boga Danielovog. On je veći od bilo kojeg drugog Boga, jer on se služi čudesima da izbavi i sačuva ljude. Daniel je nastavio raditi za kralja Darija i uvijek je ostao vjeran Bogu, a Bog ga je blagoslovio do kraja života.